Uporno pokušavate zaobići takozvanu mainstream filmsku produkciju. Na pravom ste mjestu i u pravom vremenu. U kultu za filmski kult. Ovoga tjedna Karneval duša Herka Harvija, čovjeka iz crne sobe. Neki filmovi iznova se otkrivaju, a za druge pak nikada ne saznamo. Karneval duša ili Carnival of Souls, kako glasi izvorni naslov, imao je sve predispozicije da i danas čami u kakvom vlažnom podrumu. Nastao je 1962. godine u gotovo amaterskoj produkciji. Njegovu je redatelju bio to prvi i posljednji film, a ni glavna se glumica nije poslije proslavila. Dva imena koja nedostaju uz prethodne tvrdnje su Herc Harvey i Candace Hilligos. On je zamislio, a ona je, kako to već biva u muško-ženskim odnosima, sve iznijela na svojim leđima. U Karnevalu duša ona se nalazi gotovo u svakom kadru. Po zanimanju je orguljašica i vrlo malo govori. Razlog njezine šutnje jest automobilska nesreća koju je proživjela. Od tada je naime progone svakojake utvare i stvorenja što definitivno ne pripadaju u svijetu živih. Glazba koja ju okružuje jednako je jeziva, što je dio po kojem se Karneval duša ponajviše ne zaboravlja. Ta kombinacija neugode i groze pokazala se tijekom godina veoma utjecajnom. David Lynch svrstao je Karneval među svoje najdraže filmove, a ni George Romero nije ostao ravnodušan, oblikujući zombije iz Noći živih mrtvaca upravo prema spomenutom predlošku. Kritika je s pravom isticala kako u priči nema materijala ni za 10-minutnu vinjetu, ali je atmosferična kvaliteta filma toliko superiorna da mu se teško može naći premca. Redatelj Harvey igrao se zvukom i sjenama poput iskusnog ekspresionista, a zbog nedostatka novca i sam je odglumio jednu utvaru. Jedino što je u poznim godinama htio raditi jest nastavak Karnevala duša, no u tome ga je, nažalost, prekinula teška bolest. Njegova duša sad je zacijelo tamo otkud je junakinja Karnevala izmakla. Svi njezini problemi bili su propust sudbine, a kad je shvatila kako joj je mjesto među mrtvim prijateljima, nestale su i tjeskobne vizije. U pozadini ovog filma ne krije se pritajena alegorija. Utvare nisu crvena pošast, niti bilo koji drugi motiv tipičan za godine u kojima je film nastao. Karneval duša najbolje opisuje stanja onih koji zidove boje crno, a da takvih ima podosta svjedoči i posljednje reizdanje Karnevala na američkom videotržištu. Pod pokroviteljstvom kolekcionara Wade'a Williamsa, Karneval duša objavljen je tako u posebnom super psihorama izdanju. Kadrovi halucinacija dodatno su zamućeni i djelomice kolorirani u zeleno. Pravim zaljubljenicima ipak je draža originalna verzija, jer ako ništa drugo, sigurno skladnije pristaje uz svježe zacrnjenu sobu.